Od 185 izlagača iz 26 zemalja svijeta koji se predstavljaju u Splitu na Azdi, međunarodnoj izložbi vojne industrije, čak i 75 hrvatskih. Riječ je o tvrtkama koje izrađuju iznimno kvalitetne proizvode, a dokaz tome je što većinu svoje proizvodnje izvoze. Riječ je o iznimno širokom spektru artikala koji su omogućili da je danas hrvatski vojnik u potpunosti opremljen i naoružan proizvodima izrađenim u Hrvatskoj. Zato su čelni ljudi Ministarstva obrane, ali i glavnog stožera oružanih snaga, iskoristili priliku i obišli štandove domaćih tvrtki i upoznali se s novitetima u njihovom proizvodnom asortimanu. Iz karlovačkog HS produkta poručili su da se mogu nositi sa najboljim svjetskim tvrtkama. Do sada smo dokazali da možemo, bili smo jedan od najvećih svjetskih proizvođača pištolja, pušaka i tog kratkog pješkog naoružanja. Pobjedili smo na više tendera i izvozimo od Amerike pa do Indonezije, gdje smo doista pobjeđivali svu svjetsku konkurenciju. Pa evo ono što smo naglašavali, prije 6 mjeseci smo prvi u svijetu koji je za francusku policiju prodao pištolj sa RFID čipom, što niko još do sada nije napravio, tako da itekako možemo konkurirati svjetskim našim konkurentima. Ono što je sigurno novitet je ova puškostrojnica koja je HS počeo suradnju sa svjetskim brojem 1 u puškostrojnicama, belgijskom tvrtkom FN, gdje smo mi krenuli u zajedničku industriju suradnju i zajednički nudimo puškostrojnicu za potrebe hrvatske vojske. To je u svakom slučaju jedan, ja bih rekao, i svjetski presedan, i dva konkurenta surađuju zajedno u proizvodnji razvoj i zajednički nude proizvode na trećim tržištima. Iznimno važnu ulogu o opremanju hrvatskih vojnika, ali i pripadnika oružanih i policijskih snaga diljem svijeta, imaju i proizvodi tvrtke Kroko. Svaki sajam je nova prilika da mi proizvođači pokažemo nekakve novitete na kojima radimo, koje razvijamo i koje na kraju krajeva proizvodimo i izvozimo, a samim tim sa tim proizvodima opremamo hrvatsku vojsku i hrvatsku policiju. Dakle, sajam je prilika da pozdravimo stare kupce, dočekamo nove i na neki način da se sa krajnjim korisnikom još bolje povežemo, što nam omogućuje da i dalje razvijemo proizvode što kvalitetnije i da budemo dakle konkurentni na svjetskom tržištu. Ali i svi drugi proizvodi koji su unazad godinu dana izašli iz našeg razvojnog i proizvodnog pogona su prepoznatljivi po tome što slijede jednu novi pravac, jednu novu doktrinu koja je zapravo dosta različita, bitno različita od one kako se radilo u proteklih 10 godina, što se vidi na samom proizvodu, a i na funkcionalnosti proizvoda. U zadnjih 2 godine smo jako veliki iskorak napravili po pitanju novih modela, novih materijala, novih tehnologija proizvodnje, stoga naš proizvod je apsolutno izuzetno konkurentan na svim tržištima, pa čak i na tržištu, na primjer, navodim Sjedinjenih Američkih Država, gdje je jako puno proizvođača, gdje je izuzetno teško pridobiti kupca, ali smo naišli na veliki interes za naše proizvode na nedavno održanom sajmu SHOT Show u Las Vegasu, gdje je zaista potražnja za proizvodima poput naših i konkretno našim proizvodima izuzetno velika. Kvalitetu svojih proizvoda dokazali su i u tvrtki Šestan Buš. Zahvaljujući tome, oni su već rasprodali svoju proizvodnju za cijelu godinu. Pa ja trenutno obnašam funkciju predsjednika naše hrvatske obrambene industrije, koju naša zajednica proizvođača čini 44 proizvođača. Hrvatska obrambena industrija je mala industrija, jedna od boljih na svijetu, pogotovo što se tiče opreme. Konkretno, tvrtka Šestan Buš je uspostavila puteve suradnje sa preko 70 zemalja svijeta. Isporučili smo u svijet preko 2,5 miliona kaciga i trenutno smo lider te proizvodnje i u Europi i u svijetu. Naši proizvodi su apsolutno konkurentni po pitanju kvalitete i po pitanju umjerene cijene. Ovdje mora biti srazmjer i kvalitete i umjerene cijene. Dolaziti iz jedne male zemlje kao što je Hrvatska i pobijediti velike na njihovom dvorištu je velika stvar. Mi radimo za francusku policiju pored njihovog velikog proizvođača. Mi radimo za puno zemalja svijeta, a oni imaju možda i svoju proizvodnju. Stvar je u tome da kaciga štiti i život i zdravlje čovjeka. Ja volim reći, mi ne možemo utjecati na uzroke sukoba, na terorizam, ali s visokom kvalitetom naših proizvoda možemo smanjiti žrtve. Naše poslanje je zaštititi život i zdravlje čovjeka koji nosi naš proizvod. U sve ove uspjehe, dokaz važnosti hrvatske obrambene industrije u svijetu su i akcije koje se provode vezano uz uvođenje najnovijih tehnologija, pa i cyber ratovanje.